Hvala Isusi Marija, srdačno vas pozdravljam i drago mi je što upravo o ovoj temi mogu govoriti, iako sad u crkvi kad su mi rekli su mi da ostanem na koncertu, ovi što su kraj mene bili, kaže gospođa ostanite ako ikako možete, ja kažem idem na predavanje, tu je i predavanje, pa o čemu je, pa o Božiću, a to već znam. Pa evo, mi koji smo ovdje ne znamo, pa evo, ne znamo zapravo koji je naš odnos prema malom Isusu. Mi smo čuli mnogo puta i znamo mnogo toga, ali svaki put, svake godine naš odnos prema njemu je drugačiji zato što su nanosi našeg života donijeli druge slojeve koji su možda prekrili taj odnos, tako da je taj odnos uvijek nov. A mi ćemo večeras ovako u malom broju i biti u štalici. Pokušat ćemo ići, kako Ignacije kaže, u kontemplaciju i pokušat ćemo biti tamo. Zapravo glavna rečenica u kontemplaciji je biti tamo. Pa ću vas ja sad, mi ćemo na početku ići tamo, onda ću ja malo govoriti o tome svemu, pa ćemo opet ići tamo. Sad sam bila nedavno u Europskom parlamentu i zamolili su me da govorim, da predstavim program Inigo i duhovne vježbe. Inače sam išla u Brisel već 2 puta poslovno, ali ovaj put sam išla kao voditeljica duhovnih vježbi, programa iz zajednice Inigo, bilo nas je 10-ak iz duhovnih vježbi i ja sam trebala predstaviti taj program. Međutim, to su parlamentarci kršćanske orijentacije i kad je voditelj vidio da ja imam papire, rekao je pa zar ne, pa nećete valjda čitati. A ja sam sve imala popisano kako je to išlo, povijest naša i tako. Kaže, pa ja isto tako govorim ljudima, bio je evangelički pastor, pa prepustim se Duhu Svetom. Rekao, dobro, ostavit ću sve papire i malo se pomolim onako za stolom, to su svi bili za stolovima, to je bio takozvani evropski molitveni doručak, a onda i ručak. I Bože što bude, molim te pomozi mi. I samo mi dođe kontemplacija Božića. A kako su oni puno pričali i teško ih je bilo zapravo umiriti da slušaju što govorim i to bez mikrofona, ja sam rekla hvala ti Gospodine i odmah sam ih pozvala da zažmire i oni su zašutjeli. Tako da je nastala tišina i onda sam mogla lijepo govoriti i zamolila sam ih da idu u štalicu. Tako da, evo, i mi ćemo sada pokušati poći u štalicu ovako bez priprave. Svi znamo mnogo toga o tome, ali evo večeras da vidimo, da snimimo kakva je situacija s nama u štalici. Pa evo, možda minuta, ne treba to dugo biti. Pokušajte ući, susresti, biti, ne ući, već kako tko, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Onda je li neko bio tamo?
Još ste tamo. Jel bi nam neko htio reći možda kako vam je bilo? Još žmire? Ja sam uzela malog Isusa pa smo plesali kako su ovi gore pjevali. Po ritmu. Malo sam ga tako nosala kako je pjesma išla. Jel ima neko ko bi htio reći kako mu je bilo? Ja sam samo slušao anđele koji pjevaju. Da, da. Tako sam i ja mislila da su to anđeli. Je jako dobro. Evo, to je zapravo nekakav motivacijski trenutak, tako da ovo što ću vam govoriti ima nekakvog za vas smisla. Naime, ni ja nisam od početka, kako sam počela obavljati duhovne vježbe Svetog Ignacija, znala ući u prizor, iako se to tamo govorilo. Međutim, onda u jednom trenutku mi se to prelomilo i ja sam počela ulaziti u prizore i to je bilo nešto posve novo za mene. A kako držim tolike već duhovne vježbe, morala sam i proučavati kakva je to molitva, je li to molitva, do koje mjere je to molitva i na sve moguće načine ispitivati i teologiju i psihologiju, što se zapravo događa kad mi uđemo u prizor biblijski i budemo tamo. To Sveti Ignacije zove kontemplacijom. To je imaginativna molitva. Za razliku od meditacije u prvom tjednu u kojoj je više razum upregnut. Ali kad dođemo do navještenja i do rođenja i do ostalih prizora iz Isusova života, kako već duhovne vježbe odmiču, mi po onome što Ignacije kaže, moramo ući u prizor. Ne više razmišljati, nego biti s njima. Gledati ih, razgovarati s njima, biti s njima. I to je kontemplacija. Inače, ta riječ znači i drugu vrst molitve koja je možda, za nas laike uzvišenija, ali mi u duhovnim vježbama prakticiramo kontemplaciju koja znači ulazak u prizor. Ja ju inače zovem ignacijanska kontemplacija, iako to nije započeo Sveti Ignacije. Njega je to isto dohvatilo kad je čitao knjigu Vita Christi od Ludolfa Saksonskog, kartuzijanca, koji preporučuje da se čovjek uživljava u događaje Isusova života. Pa kako Ignacije imao vremena kad je bio ranjen, on se, čitajući tu knjigu, uživljavao, bivao u tim prizorima i nešto mu se počelo događati. Nije niti Ludolf Saksonski možda bio prvi, ali on je prvi to napisao, jer on je, u 14. stoljeću, a Sveti Franjo je u 13. A znamo da je Sveti Franjo već slagao štalicu u šumi.
Znači, igrao se Božića, kao što se i mi dan danas igramo Božića. Gle, mali Isus, tu su jaslice, mi se svi igramo Božića. Možda nijedno drugo razdoblje nije toliko pogodno da se uči kontemplacija kao upravo ovo, jer ja bih rekla to je pučka kontemplacija. Svi ljudi na svijetu se igraju Božića. Iako to nije pravi Isus, to je lutka, ali mi svi se klanjamo Božiću, mi svi vodimo djecu, pa mi na neki način doživljavamo Isusa. Sad je pitanje da li je to molitva i u kojoj mjeri. Postoji dvije vrste molitve. Jedna se zove katafatična, a druga apofatična. Ta katafatična se oprimjeruje duhovnim vježbama. Obično na Svetog Ignacija i duhovne vježbe navode za primjer katafatične molitve, koja se sastoji od misli i slika. Dakle, mogli bismo reći od meditacije i kontemplacije, kao što sam spomenula. I Sveti Ignacije preporučuje i meditaciju, kontemplaciju. A ova apofatična, ona je iznad toga, ona transcendira. To otac Herbert Alfonso lijepo tumači u svom seminaru Pedagogija molitve, da mi, recimo, kao kad gledamo kroz prozor, najprije vidimo ljude i pejsaži, ne znam, nešto se kreće i tako, to nam je zanimljivo. To bi bile te slike. A ako stanujemo u stanu koji ne gleda u prirodu, nego u zid, ne vidimo ništa. A pogotovo, ako recimo gledamo u jedan tavanski prozor, vidimo samo nebo i to bez oblaka, ne vidimo ništa, a vidimo najdalje. To bi bila ta apofatična molitva. Postoji li neko gradiranje? Evo, ja ću vam ispričati iz jednog primjera, ne znam odgovor. Ja sam pratila 3 godine jednog kartuzijanca. I moram priznati da me začudilo, jer je upravo on meni pokazao knjigu Ludolfa Saksonskog Vita Christi, da on nije poznavao tu kontemplaciju, da se ulazi u prizor. I kako sam ga uvodila u to i poticala da ulazi u prizor, on je sve lakše i brže izlazio iz krize. Bio je u dubokoj krizi. Evo, sad je dobro, sve u redu. Ali nije ni to bilo sada, to je bilo već više godina. Davno. Jer ove duhovne vježbe već traju od 1997. I ja se sjećam njegove prve reakcije: ja bih volio motriti Boga. A to motrenje, to je ta apofatička molitva, kad ti ništa ne radiš. On je tu, ali ne treba više izražavati tu ni ljubav ni odnos, jer je to toliko sazrela ljubav kao u bračnog para. Kod mlade ljubavi stalno se gledaju, moraju izražavati i potvrđivati jedan drugome volim te, a kod zrele ljubavi to više ne treba. Jedan pogled je dosta, čak se ne moraju ni vidjeti, znaju što misli jedan, a što misli drugi. Znači, po tome bi se moglo reći da je ta apofatična molitva završna faza. I ona se ilustrira knjigom Oblak neznanja, koju je napisao jedan anonimni pisac iz 14. stoljeća u Engleskoj. I sad, taj kartuzijanac, da se vratim, kako je on ulazio u prizore, njega je to sve više tješilo. I on je sebe vidio sad u ovom, sad u onom položaju, prema Bogu, prema Isusu, prema novorođenom. Do te mjere da je on iz te duboke krize na kraju, naravno mi nismo mogli razgovarati, nego je on uvijek pisao te osvrte i ja sam mu redovito pisala svaki tjedan upute. On recimo opisuje kako s Isusom sjedi na Genezaretskom jezeru
i kako se naslonio njemu na rame i to su bile velike utjehe. I kako mu je pričao što mu se sve dogodilo i recimo vidi sebe na dlanu očevu kao mrvicu koja uživa. I onda mi je u jednom trenutku ovako rekao: kad god sam u krizi, ja odem u kontemplaciju. Znači, to mu jako pomogne da se poveže s Gospodinom, da ga nađe. Jer ga je toliko puta već našao. Toliko puta su bili zajedno kroz cijeli Isusov život u svim prizorima, da je već ta navika odlazaka k Isusu i da je on tamo za mene tješila. I te silne utjehe su bile potrebne zato što je on u svom ranom životu proživio jako teško djetinjstvo, vrlo teško, možda i zato što je bio predodređen za svećenika, za monaha i to je sve pretrpio, ali kad se zatvoriš onda ti to sve izlazi van negdje, to nije bilo riješeno. A ovako on je s Gospodinom rješavao to, pa tako su postupali sa mnom i ovako, i rane mu je Isus liječio, što bi se reklo, svaku poljubio. On je bio utješen i onda je mogao dalje, onda je mogao više moliti za druge, darivati se za druge, kad ga više nisu cipele žuljale, kad više nije morao misliti na sebe, kad više nije imao tog kamenčića koji ga je stalno uznemiravao, zašto su mi rekli ovo, zašto, pa opraštati ovome, pa opraštati onome. Isus ga je kroz sve to proveo s velikom ljubavlju. Znači, kontemplacija je u tom smislu možda ipak jedan preduvjet u toj pedagogiji molitve da se naučimo živjeti s Isusom čovjekom. A mi možemo s njim živjeti kao s čovjekom zato što je on Bog. On i Bog. Inače ne bi imalo nikakvog smisla naravno ići u kontemplaciju i ići k Isusu da on nije i Bog. Međutim, njegovo čovještvo, kao što Velika Terezija kaže, kroz čovjeka idemo k Bogu. I kroz njegovo čovještvo mi se na neki način približavamo njemu. Tako da, kako ga prihvaćamo kao čovjeka, mi ga grlimo i kao Boga. A zato je postao čovjekom. Tako da mi možemo reći da je kontemplacija velika pomoć i ja vjerujem da je Sveti Ignacije u velikoj mjeri išao u kontemplacije i on o tome govori i na taj način daje upute. On u duhovnim vježbama kaže u prvoj točki, dakle kod rođenja, sad vam čitam rođenje, točno opisuje i preporučuje: budi tamo, idi s njima. Kaže, predodžba mjesta, zamisli. Treba si zamisliti to mjesto, te osobe. Tu ću očima mašte gledati put od Nazareta do Betlehema. Promatrat ću njegovu duljinu i širinu. Da li je taj put ravan ili vodi kroz doline i po obroncima? Tako isto promotrit ću mjesto ili pećinu rođenja. Da li je velika ili malena, niska ili visoka, kako je bila uređena. I sad u onoj pravoj točki kaže, prva je točka da vidim osobe, naime, našu Gospu i Josipa i sluškinju i malog Isusa poslije poroda. I vidite sad, on zapravo opisuje kako je on sebe projicirao, kako je on bio u toj kontemplaciji, što je on radio u štalici. Kaže, pretvorit ću se u siromaška i nevrijedno ropće. Znači, on je sebe tako vidio. Pa ću ih gledati i motriti i u njihovim potrebama poslužiti, kao da sam ondje prisutan, s najvećom odanošću i počitanjem. Onda ću to primijeniti na sama sebe da uberem koji plod. Ja sam bila u toj špilji već 2 puta u Manrezi, gdje je Sveti Ignacije imao duhovne vježbe.
svoje obavljao prvi put u godinu dana skoro i na svetohraništu u toj špilji je oltar sa svetohraništem prekrasnim i slika na svetohraništu u metalu prekrasnim bojama upravo prikazuje svetog Ignacija koji kleči pred svetom obitelji, pred malim Isusom i klanja mu se. Tako da, ne znam, ta slika je ovdje koliko je vidite, gdje Ignacije kleči, a sveti Josip mu pokazuje na malog Isusa i u pozadini je sluškinja. On kaže da pretvorit ću se, ali to ne znači da ću se ja, kad dođem u štalicu, pretvoriti u ropće. Uopće to ne znači. Neki nisu mogli niti ući u štalicu koji su u vježbama. Možda neko niti sad. Evo, upisalo se 3200, ne znam točno koliko još, u 30 tjedne duhovne vježbe i oni sada razmatraju navještenje i na Božić će razmatrati rođenje i kad budu ulazili u štalicu, ja ne znam da li će svi moći ući u štalicu. Pa koji su to razlozi i kako se to događa zapravo? Ja sam pitala jednog psihologa, bili smo na susretu egzorcista u Kolevalenci u Italiji i nas je bilo isto 10-ak iz Injiga, a oni imaju jednog psihologa iz Amerike, doktor psihologije, pa sam ja iskoristila tu priliku da njega pitam, naravno i s drugima sam razgovarala, ali pitala sam ga što bi on o tome rekao kao psiholog, što je to kad ulazimo u prizor, i on je rekao da je to poznato u psihologiji kao projekcija. I da, obično kad recimo ljudima govorite nešto iz njihove prošlosti, oni kod bolnih trenutaka začepe uši. Ako vi njima pričate recimo i što onda vam je došao tata, vratio se iz Njemačke na primjer, vi ste bili mali, ne, neću slušati dalje. Odmah reagiraju. Dakle, on se uživljava sad ponovno u tu situaciju, ne može ući u tu situaciju jer ga ranjava, boli ga previše, nije to još razriješio u svojoj duši, neće ući u taj prizor povratka tate iz Njemačke. Nešto slično se događa i ovdje, samo s tom razlikom, što mi kad to projiciramo, mi se susrećemo ili ne susrećemo s Isusom. I to je molitva. Ja sam duboko uvjerena da je to molitva. I to vrlo jaka molitva. Ne treba tražiti još neko razmatranje osim tog ulaska u špilju gdje se Isus rodio. Sjećam se, jedna vježbateljica je rekla, još sam je ja pratila, u početku sam ja sve pratila, sad nikoga ne pratim, samo slušam izvješća, ali sad ona je došla k meni i kaže, ja sam bila tako sretna, majčica je bila, bio je mali Isus, išla je k svetoj obitelji Nazaretskoj i ušla je u kuću i kaže, i majčica je mene posjela na krilo i plela mi pletenice. Ali onda sam ja njoj rekla, znaš majčice, meni je lijepo, ali ja moram ići razmatrati. A rekao, kako si mogla to napraviti? Pa to je razmatranje. Pa to ti je razmatranje. Jer ona nije imala mame, mama je jako zaposlena, mama je znanstvenica, nikad je nije bilo doma, ona nije imala te nježnosti. I sada joj majčica liječi taj nedostatak majke u djetinjstvu. Ona ne treba ništa drugo razmatrati. To će njoj duboko u srce sjesti majčina ljubav. Ili recimo jedna djevojka koja je ostala bez oca, otac je poginuo u Domovinskom ratu, ona je bila mala i ona nije mogla čuti da netko kaže tata. Nije mogla podnijeti da neko ima tatu. To je bilo prestrašno kako je ona to doživljavala. I onda kad je išla sa svetom obitelji u Egipat, ona se najviše družila sa svetim Josipom.
A Sveti Josip joj je, kaže, ja sam bila mala, kad se vidjela se u kontemplaciji kako je mala i kako, recimo, Sveti Josip joj pjeva uspavanku ili joj priča priče ili joj nosi je, raduje se s njom, igra se s njom. On je nadoknađivao sav nedostatak tatine ljubavi. I ona je svjedočila pred svima nakon nekoliko tih 30 tjednih duhovnih vježbi kako Isusov život cijeli se razmatra od začeća preko života pa do smrti, uskrsnuća, uzašašća i duhova. Onda je opet išla i svaki put sa Svetim Josipom koji joj liječio te rane. I ona je svjedočila da je ona sada potpuno ozdravila, da se ona raduje što netko ima oca. Evo, ona je sad majka i potpuno se normalno ponaša prema svom suprugu. Jedan i drugi su bili pratitelji i još su uvijek u vježbama pratitelji. Znači, Sveti Josip je izliječio njezin nedostatak, kod nje nedostatak očeve ljubavi. Ona se družila najviše s njim. To je nešto tako lijepo da mi kad uđemo u kontemplaciju ne možemo ništa isfrizirati. Mi možemo reći ja ću ići sad u štalicu pa ću zagrliti malog Isusa, ali to i ne mora biti tako. Jedna žena mi je rekla, pa ja ne mogu zagrliti to djetešce. Ja idem, ali ne mogu ga zagrliti. Pa Isuse, pa zašto ja tebe ne mogu zagrliti? I onda joj je došlo odnos prema djetetu, odnos prema djeci. Onda je išla njezina djeca. I tu se onda otvorilo čitavo čudo tih nekih zatomljenih emocija koje su stjecajem okolnosti ostale zamrznute i ona je bila smrznuta. A Isus neće da mi budemo smrznuti. Pa on je strastveni Bog, on je strastveno stvarao iz ljubavi sve nas. Ako netko ima strast, to ima stvoritelj, pa zamislite kako je stvorio strastveno ovaj svijet, kako izgleda. Samo si pogledajte prašume i one divlje životinje. Ja bih radije da ih nema, ali Bog želi da jesu jer je on strastven. Evo, na njegovu sliku su muškarci. Ali on je i, dakle, on ljubi strastveno, ali onaj drugi dio na koji su žene, on i želi biti ljubljen. Dakle, i tako su se njezine emocije probudile. I onda je proplakala nad tom svojom djecom. Rođenom i nerođenom. I na neki način prodisala. Bila je zakočena. To je veliki plod. Inače se to ne može dogoditi bez molitve, bez... ne možeš izvana reći, čuj, ja ću sad tebe promijeniti, slušaj me. Ne možeš. Nitko se ne mijenja ovako. Svatko se može promijeniti kad uđe u molitvu, a nitko se ne može promijeniti na zapovjed. Čak ni na vlastitu zapovjed. Ja se sjećam kad sam ja odlučivala, stalno sam odlučivala, neću se ljutiti. Pa sam se ljutila. Dok, kako možeš reći da neće kipjeti lonac dok dolje grije? On kipi, jer je uzrok tu. A ja sam imala gorčinu neku i to sam predala Isusu. Ali onda to se riješilo. Ja gorčine te više nemam. I onda više nema te ljutnje koja nekontrolirano izlazi. Kad se najmanje nadaš, zato što je prisutno u meni duboko, a kroz kontemplaciju izlazi na vidjelo. Jedan mali je u školi, kako je vjeroučitelj isto bio u vježbama, onda je on u školi rekao dječici, idemo u kontemplaciju Božića. I joj, kak su djeca uživala. Oni odmah uđu, onda crtali su na ploči kak je to izgledalo, opisivali, jagmili se tko će prije i bolje opisati kako je bilo. U bojama crtali, a jedan mali je bio malo tužan. Kaže vjeroučitelj, dobro, a što je tebi? Kako je bilo kod tebe? Pa kaže, mene je magarac nogom udario.
Znači od svega tog ljupkog, od svega lijepog, on je dobio nogom od magarca. Ta projekcija nam nešto govori. Uvijek nam to može rastumačiti što se zapravo događa u duši. I pratitelj u duhovnim vježbama već zna, gotovo predvidivo je, zašto će netko ovako ili onako doživjeti kontemplaciju. Dakle, mali nema iskustva milovanja, nema iskustva nježnosti, nego ima iskustvo odbačenosti. On ima iskustvo odbačenosti u takvoj atmosferi. Znači, on je sad netko kome treba iscjeljenje rana odbačenosti. Inače, odbačenost spada, koliko sam čula od egzorcista, u jedan od razloga opsjednuća. Ne bi čovjek vjerovao koliko je odbačenost jaka emocija. Naravno, svi imamo neku dozu odbačenosti u sebi, ali to mora biti jaka doza odbačenosti da dođe do toga. Ali jedan od 4 razloga opsjednutosti je odbačenost. Znači, zašto? Zato što je Sotona odbačen, ne? On želi da smo mi svi odbačeni. Mi nismo odbačeni, mi smo djeca Božja, ne? A kad te uvjeri da si odbačen, onda si koji on. Znači, u duhovnim vježbama se u sljedećim kontemplacijama, kako Isus raste, kako s njim rastemo, liječe te rane. I Isus ljubi to dijete. Ali ovako izvan molitvenog okružja ne znamo što će se dogoditi. I tom malenome nitko tada nije mogao dalje pomagati. Još jedan vrlo dobar primjer Božića je priča misionara koji su došli u Rusiju poslije komunizma i donijeli su igračke, zapravo krpice od kojih se može slagati lutke i čitali su o Božiću iz Biblije i rekli su djeci u sirotištu koja nisu imala roditelja, vrlo siromašno sirotište, da sad naprave jaslice. I sad svako dijete je pravilo svoje jaslice i u jednim jaslicama 2 djeteta. I sad pita misionar, a kako to da su ovdje 2 djeteta? A mali kaže, ja sam razgovarao s Isusom i pitao sam ga kako je da je možda zima. A on je meni rekao da mu je zima, ali je on mene pitao kako sam ja. I onda sam mu rekao da nisam baš dobro jer ne poznam svoju mamu. I da nisam baš dobro jer ne poznam svoga tatu, a volio bih ih poznavati. I da nemam nikoga na ovome svijetu. I onda sam rekao, Isuse, nećeš me valjda i ti odbaciti jer ja ti nemam što dati. Nemam ti ništa dati kad ja ništa nemam. Jer je misionar rekao, možda je napomenuo nešto, dajte Isusu. Kao mogućnost odnosa prema malom Isusu. A on je onda bio u maloj krizi da nema ništa. A onda kad ga je pitao Isuse, je li tebi zima? Isus je rekao, da, meni je zima. A on je rekao, znaš što Isuse, ja ti nemam što dati. Ja ću ući k tebi u jaslice pa ću te zagrijati. I tako je on stavio 2 lutkice, da budu 2 djeteta u jaslama. E sad, taj misionar kad je to prepričao, on zapravo nije poznavao kontemplaciju. I on smatra da je to, onako kako je prepričao, kao da je to bila više manje dječja igra. Međutim, to je bila molitva. Taj mali nije misionaru ispričao da je on nesretan. To bi se bojao. Misionar je velik. Ali on je djetetu ispričao. Zašto? Ma zato što je Isus prisutan.
Isus je prisutan preko slike. Zato mi imamo slike i preko kipa. Ne što bi on bio kip, nego isto kao preko Biblije. Biblija isto prenosi slike. Dakle, mi vjerujemo u riječ, a ta riječ na neki način želi se uprisutniti i kad se mali otvorio prema Isusu, Isus je bio tamo. A ta lutka mu je pomogla. Ta priča mu je pomogla. Riječ Božja mu je pomogla. I čim Isus ima navjestitelja, čim navjestitelj dođe i kaže Isus je živ, slušatelj se odmah može uštekati u živu struju Božje milosti. Dakle, taj navjestitelj samo treba uštekati. Nije on Isus i mora usmjeriti prema Isusu, a Isus odmah dođe. Naravno da je jedva čekao da ti misionari dođu k toj djeci, da navijeste njega, da on može doći k njima, da ga djeca prepoznaju, jer ga bez navještaja ne mogu ni zaželjeti kad pojma nemaju da postoji. I zato su ga morali navijestiti. I kad su ga navijestili, Isus je bio tamo. I mali je Isusa doživio, to je bila prava molitva. A jedan vrlo iskusan molitelj, karizmatik koji moli za druge i žrtvuje se puno za druge, u vježbama nije mogao na Božić ući u razmatranje, kaže da je pobjesnio. Kaže, ja sam udarao nogom po podu, nogama, ja bi bio vrata razbio, pa šta mi je bilo? A onda se pita, jesi skratio razmatranje? On kaže, pa bio bi ga skratio, ali kad se kaže da se ne smije, onda sam malo izdržavao to, ali je bijes dolazio sve više do izražaja. Tako i treba, zato razmatranje treba trajati, da se taj pokret duše razvije. Pa što je, Isuse, zašto sam ja bijesan pred tobom tako malim? I onda je molio Duha Svetoga. Kaže, vidio sam dijete koje bježi od kuće. I on se pitao mamu, da nisam ja slučajno bježao od kuće. Kaže, mama, jesi sine, ali bio si toliko mali da nisi daleko stigao. Pa smo te vratili. A on je bježao zato što tata nije bio dobar. Da, tata je bio strog, tata ga ranjavao. I to je u njemu ostalo. Što si manji, to se dublje ta rana ureže, jer ista rana je veća u manjeg djeteta. I sada on moli, Gospodine, dođi u taj trenutak kad je mene tata povrijedio. Ja opraštam svome tati. Blagoslovi ga. On se sa svojim tatom u duhu izmirio. Isus mu je izliječio tu ranu. Isus je bio s njim. Isus je bio nježan prema njemu. A i kroz druga razmatranja ga je tješio do kraja vježbi. I druge godine kad je išao ponovo, on je bez problema ušao u štalicu. Znači, postoji razvoj, to je kao u stripu, razvija se, nije uvijek isto. Zato kažem, ja svaki put, ja nikad ne znam kako ću se ja ponašati. Jer nekad ne mogu ništa. A onda se trebam pitati što je. Tako sam i u tamo Europskom parlamentu rekla, ako ne možete, evo idemo u štalicu, ako ne možete ući u štalicu, nešto učinite, nešto morate učiniti sa svojim životom. Jer ako se mi želimo susresti s Isusom, a svatko će se morati s njim prije ili kasnije susresti, a zašto se ja sad ne mogu s njim susresti? Što da sad umrem, jel da? Ako se sad ne mogu susresti s njim, kako očekujem da ću se tada moći? I taj susret koji sada ne mogu, još mogu popraviti, pa da vidim što je. Jer to neopraštanje je isto grijeh. On je trebao oprostiti svome ocu. A on se isto ljutio. Imao je ljutnju u sebi. A nakon što je oprostio svome ocu, on se dosta smirio. Nije više eksplodirao tako. Znači, kontemplacija je kao dijagnoza neka duhovna u kojoj mi vidimo što nam je.
Možemo li mi biti s njima? Kako je onaj jedan svjedočio da je vidio kako Jeruzalem silazi u slavi, Bog mu šalje sve svoje bogatstvo, on to ne može primiti. Nije sposoban. Badava. Dakle, ili mi ne znamo ljubiti, ili mi ljubav ne znamo primiti. Badava nebo, ako ja ne mogu to primiti. Znači, bolje da se osposobim, da naučim ljubiti, da ovdje proplačem, da raskopčam srce, nego da dođem zakopčana srca, bezgrešna, čista ko kristal, kula bjelokosna, a ništa. Led ledeni. A kroz sudjelovanje u Isusovom životu, gdje smo mi onakvi kakvi jesmo, ne možeš isfrizirati, ne možeš kozmetiku nikakvu staviti na to. Kad zaista uđeš u kontemplaciju, ti si ono što jesi. To je nevjerojatno. I zato je to toliko plodonosno. Jer vidiš sebe kakav jesi. No to je u jednoj molitvenoj atmosferi gdje ti to možeš prihvatiti. Inače ljudi to ne bi prihvatili. Teško bi bilo prihvatiti. A onda netko tko te prati pomaže ti da prihvatiš i da se suočiš nježno samo kako Isus to zna. I prolazite to zajedno. Sad razumijete da je Ignacije, dok je ovo razmatrao, bio potpuno Bogu predan. Jer on je bio robče i kaže: pretvorit ću se u siromaška i nevrijedno robče, pa ću ih gledati i motriti i u njihovim potrebama poslužiti. E pa sad, ja nisam imala takav osjećaj kad sam ušla, evo. Znači, kod njega je služenje ono do kraja bilo jako izraženo. Jako. On je puzao pred Gospodinom. Sve što god, Gospodine, ti kažeš, ja ću napraviti. Robče, rob koji nema plaće. Sluga još ima. On se potpuno predao. Dakle, tu se vidi odnos. A imala sam jednoga koji je ušao u jedan prizor. Pa što se dogodilo, kaže, pa ja sam došao i rekao sam, evo, ja sam student teologije. On je Isusu rekao da je on student teologije. Eto vidite. Dakle, još mu je dalek put pred njim. Jer zapravo teologija ide prema Isusu, jel da? Ali dobro je i to da je ta dijagnoza pala. Da on mora izgraditi svoj odnos prema Isusu, da njegov identitet nije u tome da je on student, nego da je njegov, i da je on teolog, nego njegov identitet je u tome da on ljubi Isusa i Isus njega, da je on dijete Božje. To je njegov identitet. I onda korak dalje ide, jel da? Korak dalje. Evo, sad ćemo mi ići u kontemplaciju, da ja ne dužim, već je 9 sati. Ja ću čitati polako vama poznati tekst, a vi sad ponovno uđite, pa ćemo vidjeti kako ćete to sad doživjeti. U one dane izađe naredba cara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen od Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis, svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma i loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta u Judeju, u grad Davidov koji se zove Betlehem,
da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi. I porodi sina, svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim su nebom čuvali noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše, no anđeo im reče: ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenče, povijeno gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći: slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima miljenicima njegovim. Čim anđeli otiđoše od njih na nebo, pastiri stanu poticati jedni druge: hajdemo dakle do Betlehema, pogledajmo što se to dogodilo, događaj koji nam obznani Gospodin. I pohite te pronađu Mariju, Josipa i novorođenče gdje leži u jaslama. Pošto sve pogledaše, ispripovjediše što im bijaše rečeno o tom djetetu. A svi koji su tu to čuli, divili se tome što su im pripovjedali pastiri. Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svome srcu. Pastiri se zatim vratiše slavići i hvaleći Boga za sve što su čuli i vidjeli kako im je bilo rečeno. Evo, ostaćemo par trenutaka. Blagoslovljeno siromaštvo.
Mali Isus želi dotaknuti svakoga od vas večeras, zagrliti svakoga od vas, objesiti se oko vašeg vrata kao mala zlatna ogrlica, preslatko djetešce, puno nježnosti, bez ijedne riječi, samo da se smijete jedan drugome, da se grlite, da budete nježni jedan s drugim. I ta ogrlica oko vrata, te ručice njegove, to je ono što liječi sve rane našeg života, kao da nisu ni bile, pogotovo našeg djetinjstva. Te rukice oko vrata mogu odnijeti i naše brige, mogu pozlatiti naše suze i naš znoj. I taj njegov smijeh može nas razvedriti usred velike tuge, jer sve ima smisla, kao što je njegov život imao smisla i naš život ima smisao. I ništa nije izgubljeno. I mi svoj život projiciramo u njegov, a on svoj u naš. Ništa nije izgubljeno, dijete. Ti si moj i ja sam tvoj. Ta ljubav koja ti nedostaje u meni je, pa ćeš naći sve što ti nedostaje. Svaki trenutak kad si bio nesretan, ja ću ispuniti ljubavlju i sada ispunjam. Ta ljubav liječi, prosvjetljuje, jača. Tako da više nema slab sam, nejače sam. Dijete moje, ti ćeš biti jak, jer imaš oslonac u meni, u malom tvom Isusu. Ti ćeš biti jak, jer te ja grlim. Sa mnom, u meni, po meni možeš sve. Jer si ti moj i ja tvoj. Evo taj zagrljaj neka vas prati ovog Božića. Ako bi netko htio još reći nešto kako je doživio, može. Žao nam se odvojiti od Isusa, no On se ne odvaja od nas. Mi ćemo nastojati biti s njim. Vrlo jednostavno, ništa nam ne treba, nikakve priče, nikakve, vrlo jednostavno. Jer On je potpuno dijete, On nije kao dijete, On je dijete. Možemo igrati, gugutati mu. Ništa drugo ne treba. Evo onda, neću više kvariti. Ja bih s tim završila.